U prometu, vaše dijete, vaš suputnik, uvijek u autosjedalici, bez izuzetka. Pravilo 6. Hrvatski autoklub. Prve autosjedalice pojavile su se na tržištu 30. godina prošlog stoljeća, no ne iz potrebe za sigurnošću prijevoza malenih putnika, već zbog roditeljskog komfora. Dok je dijete u sjedalici, ono miruje. 10 godina kasnije proizvode se autosjedalice koje se namještaju na prednje sjedalo. 60. godina 20. stoljeća dvojica izumitelja konačno prednost daju djetetovoj sigurnosti, iskoristivši izum pojaseva. Velike kompanije rade na razvitku autosjedalica, iako one i dalje nisu obavezne, niti je u potpunosti proširena svijest o njihovoj važnosti. Tek 1985. godine u Americi je izašao prvi zakon koji obvezuje upotrebu sjedalica za malu djecu. Današnji zakoni znatno su zahtjevniji. Sjedalice moraju proći testiranja i imaju rok trajanja. Iz tog razloga današnje autosjedalice pružaju visoku sigurnost djeci.